svašta. Već dva dana se kod nas pravi šušur u gradu događa, od kulturnih događanja, umjetnosti, dječjih zabava, evo, koncerata. Imamo svakom, mislim da sad se može neki sjeti. Kako je poveznica između poslovne carice i carica? Carica Marija Terezija je osnovala Bjelovar, tako da je nikada nije bila u Bjelovaru. Nikada nije bila u Bjelovaru. A eto, iako kruži jedna legenda, ali nećemo sada. Tolike su joj pešte zapravo ovdje priređene njoj u čast. Je li ovo jedno od najvećih koja slijedi? Ovo je najveća pešta koja slijedi, pogotovo ove godine kad je jubilarna 25. I nakon godine pauze, znači prošle godine nismo mogli organizirati radi pandemije. I ono što mogu reći da je ovo zdrava manifestacija i pozivamo sve dragi gosti da dođu i otkriju zašto je ovo najzabavnije carska priča središnje Hrvatske. Hvala vam što ste bili naša gošća. Evo, možete vidjeti caricu ovdje u Foči koja se upravo sprema krenuti na tu raskošnu povrku. Sve inače traje skroz do sutra na večer. Tko želi može doći, sve prema epidemiološkim mjerama na otvorenom, pa za svakoga ponešto. Se osjećam, ja spadam u ove ovdje, a samo...